Poštovani gledatelji, dobar dan i lijep pozdrav iz Bratine, točnije iz Ekoparka Kraš u Bratini koji je domaćin 16. svjetskog prvenstva u samostrelu. Natjecanje je počelo u četvrtak s ekipnim dijelom, a danas su na rasporedu pojedinačna finala. Dva su već završila, Valentina Kozumplik svjetska je kadetska prvakinja, dok je Valentina Pereglin svjetska juniorska prvakinja. Sa mnom je predsjednik organizacijskog odbora, gospodin Pero Stojnić. Gospodine Pero, dobar dan. Dobar dan. Odlični rezultati već danas, znači dvije Valentine, kadetska i juniorska svjetska prvakinja, sjajno. Dapače, vrlo dobro, zadovoljni smo. Natjecanje je počelo u četvrtak sa ekipnim dijelom gdje je Hrvatska također briljirala i pokazala da je stvarno svjetska velesila u samostrelu, znači zlato i u ženskoj i u muškoj konkurenciji, zlato u juniorskoj konkurenciji, srebro u kadetskoj, sjajni rezultati. Pa sjajni. Neko kaže da je dobro da nismo sve četiri odnijeli, mada je nama žao, naši kadeti su trebali odbraniti prvo mjesto iz Francuske, ali evo, oni su drugi. U svakom slučaju sjajni rezultati i moram priznati da smo malo i u prednosti pred drugima bili, jer je naša reprezentacija imala na ovom terenu i pripreme, upoznali su pravce kretanja vjetra uobičajeno i dakle pokazalo se onaj težak rad koji je bio, pokazuje rezultate sad na ovom svjetskom prvenstvu. Evo Pero, dok mi malo razgovaramo, već je počelo predstavljanje finalistkinja, znači u ženskoj seniorskoj konkurenciji, pa evo ja ću ovako malo predstaviti. Tu je Ina Schmidt koja je aktualna svjetska prvakinja iz Francuske 2010. i koja je bila prva i nakon prvog dana, nakon drugog dana, znači 1716 krugova, veliko vodstvo nad drugom Brankom Pereglin, treća je naša Sanja Komar, četvrta također naša predstavnica Nikolina Krivanek, peta je francuskinja Melanie Renier koja je inače bila brončana na svjetskom prvenstvu u Francuskoj, šesta još jedna naša predstavnica Tihana Odlešić, sedma Tiffany Troale i osma Mađarica Agota Lenart. Pa očekivano, neočekivano. Prošle godine na Europskom prvenstvu je Branka bila ispred Ine. Ina je pred 2 godine bila prva, dakle to su očito dvije najjače žene u ovom sportu u zadnjih par godina. Ove druge naše cure, Nikolina Krivanek je evo četvrta, ona je u Francuskoj bila četvrta. Vidjet ćemo, ona se bori da zadrži tu poziciju, teško je dostići nešto gore, veću poziciju, znači drugo i treće mjesto teško. A Tihana Odlešić je isto solidno upucala, ona je bila naša četvrta predstavnica, nije bila u ekipi, na osnovu prethodnih rezultata ona je bila četvrta i znači u tom rangu i tu. Naravno, inače, znači mogu samo 4 predstavnica ili predstavnika u svakoj kategoriji. Ovdje ste izabrali naravno da su 4 žene, su sve jako dobre i vidimo ovdje da su ušle u finale. Moramo samo istaknuti da je jako mala razlika između Branke Pereglin i Sanje Komar, znači samo jedan krug, 1699 ima Branka, a 1698 ima Sanja Komar. Pero, Branka Pereglin je stvarno priča za sebe. Sjajna sportašica, 40 medalja sa velikih europskih i svjetskih natjecanja. Evo ovdje je prilika da osvoji 41. A zanimljivo mi je bilo neki dan, ona je sama rekla da ni sama ne zna koliko medalja ima. Pa naravno da je zanimljivo nakon dugo godina bavljenja s tim i tolikih stvarno dobrih rezultata, teško je i zapamtiti to sve. Treba reći da Branka Pereglin je inače medicinska sestra, dakle ona radi, ona nema toliko više dobre uvjete za treniranje, međutim očito svojim iskustvom i prethodnim nagomilanim nekakvim znanjem ona to ostvaruje danas. Za Sanju Komar možemo reći, ona je jedan krug zaostatka iza Branke i naravno tu se očekuje da će biti dosta velike borbe za tu treću poziciju, odnosno drugu, treću. Međutim, Sanja je u četvrtak pružila šansu i Branki, a možda i Ini Schmidt, jer je u zadnjoj distanciji, praktički u predzadnjoj seriji, opalila promašaj zbog jedne male dekoncentracije i naravno to sad se odražava u ovom finalu. Tako je, Pero, samo da spomenemo kako se bodovi zbrajaju, znači nakon prvog i drugog dana nije da kreću se u finalu od 0, nego se bodovi zbrajaju. To je možda malo nezgodno za ove koji su slabije rangirani, koji, eto, nažalost nemaju priliku, jel tako, neko ko je, na primjer, kao 8. ušao u finale, jako teško ima priliku dostići ovog prvog ili naravno osvojiti medalju. Pa je,
Pravila IAU-a ili Međunarodne samostrelske unije su dosta tradicionalna i vrlo teško se mijenjaju. Međutim, u posljednjih godinu dana negdje intenzivno se radi i priprema jedan novi oblik finalnih natjecanja gdje će najvjerojatnije se kretati od nule, kako ste i prije spomenuli, nešto slično i streličarstvu. Međutim, ovaj čas je ovako kako je. Dakle, zbrajaju se prvi dan koji je ujedno i ekipni, drugi dan i ovo danas hitac po hitac koji ide. Evo ovo sad što naši gledatelji upravo vide, da ne bi mislili da je natjecanje počelo, još nije, još je zagrijavanje, znači za nekoliko trenutaka, minuta počet će ovo finalno natjecanje kod seniorki, nakon toga ćemo imati kratku pauzu pa onda slijede seniori i ovo svjetsko prvenstvo će biti završeno. 16. svjetsko prvenstvo, prvo svjetsko prvenstvo u samostrelu je održano u Finskoj 1982. Pero, ali ovo svjetsko prvenstvo nije trebalo biti u Hrvatskoj. Spletom okolnosti se dogodilo da je na kraju završilo u Hrvatskoj, ali stvarno sve pohvale na sjajnoj organizaciji u ovako kratkom vremenu. Imali smo svjetsko prvenstvo 2002. točno prije 10 godina. Recite kako je li bilo teško to sve u tako kratkom razdoblju uspjeti organizirati? Ja bih najveće rekao nemojte ni pitati. Naravno da je teško, dakle nije se mogao nikakav marketing ostvariti, pomagali su prijatelji po streljačkoj liniji i mi smo zaista uspjeli napraviti fantastične uvjete za strijelce i dobivamo za tako nešto i komplimente. A u jednom momentu je bilo rečeno nema prvenstva ove godine i mi smo procjenjivali u Hrvatskoj da obzirom da smo stvarno u tome dobri, da je šteta propustiti sezonu, pogotovo što sportaši treniraju i spremaju se. I zato smo se odlučili, idemo u to pa kako ispadne. Evo čujemo i kako vjetar pojačava u našim slušalicama, vidjet ćemo koliko će to utjecati na formu i na rezultate. Normalno strijelaca vjetar može puno otežati stvari. Dapače, on je vrlo dominantan u ovoj situaciji na rezultat koji će oni napraviti. One trenutno gađaju probne 3 strelice i zato imaju negdje 5 minuta maksimalno. Međutim, može se primijetiti na metama su i zastavice koje pomažu strelcima da odrede brzinu vjetra i pravac vjetra. Međutim, ovo je stvarno prejak i bit će svašta. Biće svašta, samo da još jednom kažemo da se u finalu puca 10 strelica, znači udaljenost je 50 metara, dok je u kvalifikacijama bilo 65, 50 i 35 prvi dan, odnosno onda se išlo od 30 obrnutim redoslijedom 30, 50, 35, 50 i 65. Mislim da su evo sad već pripreme skoro pri kraju, idu još provjeriti Da, po pravilima one idu prvu seriju, probnu seriju, same vidjeti da se uvjere kako strelice idu, kako se ponašaju, kak je pravac uleta u metu. One ih i vade, međutim nakon toga više ne smiju se micati sa svoje pozicije finala, a puleri na engleskom ili strelci iz ekipe vade te strelice, to je isto važna tehnologija kako se vadi, tako da oni moraju sa linije promatrati situaciju vetra i šta se događa. Evo, a i naši gledatelji će imati priliku prvi puta vidjeti ovaj live score i grafiku, znači meta i svake strijele koja će biti upućena u metu, što je u svakom slučaju inovacija u samostrelu. Danas kad su došli tu na finalno strelište i vidjeli vaša reportažna kola i hrpu kamera okolo, malo su se svi iznenadili. To je zadnje iznenađenje, a prvo iznenađenje je bilo već u četvrtak kad su shvatili da i mogu i online pratiti rezultate preko interneta. Dakle, prvi put smo uveli tehnologiju online rezultata. Moram samo istaknuti da je upravo stigao naš zlatni olimpijac Giovanni Črnogorac. Ovdje sigurna sam da će naše kamere ga u svakom slučaju prikazati. Svaka čast Giovanniju, znači zlato na olimpijskim igrama u trapu. Evo ovdje ga vidimo u kadru. Još jednom iskrene čestitke, a kolega Marko Šorlić će kasnije s njim popričati pa ćemo iz prve ruke čuti kako se Giovanni osjeća nakon što su olimpijske igre prošle i naravno koji su mu daljnji planovi. Da, on se na prvi poziv, na prvu loptu kad se kaže kad je bio doček u zračnoj luci, onda smo ga zamolili da dođe i podijeli medalje najmlađima, što je na neki način odgojna pedagoška, da ne kažem i moralna podrška za mlade strijelce. Na prvu loptu se odazvao i on danas s nama praktički ova 2 finala i na proglašenju će biti. Svaka čast, stvarno sjajni sportaš, skroman,
povučen, čini mi se, i stvarno to su baš odlike najboljih sportaša i svaka mu čast što je uopće ovdje došao. Upravo tako. Pero, evo samo još da se dotaknemo jedne stvari na ovom svjetskom prvenstvu, 16 zemalja nastupa. Koliko ste uopće bili zadovoljni odazivom? Pa mogu reći da sam zadovoljan odazivom. Osnovni plan u startu je bio 20 zemalja i 100 strelaca. Mi smo na kraju imali 93 strelca, 16 zemalja. I u toj situaciji, kad i drugi nisu znali da će biti ili neće, dakle, moraju si planirati nekakav budžet za odlazak na svjetsko prvenstvo. Dobro je, moramo biti zadovoljni. Naravno, mislim da evo sada sve spremno, polako se naše finalistkinje pripremaju, imaju 60 sekundi za strijelu, sve će pucati, naravno, sada, znači nema da ide jedna po jedna, nego svako kada odredi unutar tih 60 sekundi kada mu najbolje odgovara, kada pogodi pravi vjetar, vidimo. Da, u jednoj idealnoj situaciji oni u principu opale negdje u 15-20 sekundi, međutim zbog jačeg vjetra može se desiti da neko od njih odgađa ili u stavu ili da potpuno spusti samostrel pa ponovo proba u drugom pokušaju, dakle, ali kažem, vjetar će diktirati da bude malo i zanimljivije ovo finale. Tako je, postavljene su u stazama, znači prvo je Ina Schmidt, Njemica, znači koja je bila najbolja, potom je onda Branka Pereglin, pa Sanja Komar, pa Nikolina Krivanek, Francuskinja Melanie Renier, Tihana Odlešić, Francuskinja Tiffany Troale i potom posljednja u 8. je Mađarica Agota Lenart, tako da i gledatelji budu upoznati s tim. Pa tribinu smo postavili za njih, oni imaju ležne brojeve i mogu se prepoznati, jer je dosta veliki razmak među njima, a evo i sudac upravo ocjenjujem. Sad ćemo za nekoliko trenutaka i mi vidjeti kako su prvu strijelu pogodile finalistkinje ovog svjetskog prvenstva u samostrelu. U ovom trenutku sada sudac na mikrofon govori ocjene, a mi ćemo za nekoliko trenutaka to Da, inače saznati. možemo reći dok čekamo taj prvi pogodak da je glavni sudac na liniji dole koji ocjenjuje pogodke Francuz Charles Machine, inače tajnik Svjetske samostrelske unije, gospodin u plavom. Iskusan čovjek. Je. Nažalost, pogodke još nismo vidjeli, čekat ćemo ih, vidjet ćemo situaciju. Vrlo je u ovom samostrelu koji spada u dio streljaštva vrlo je osjetljivo u stvari početak, a da ne kažem i kraj, tako da vidjet ćemo. Obično početak kreira kraj, ali nekad kraj radi dramu, vidjet ćemo na kraju šta će biti. Pero vidim da ste se vi ovdje pripremili, imate i dalekozor, pa ako grafiku ne budemo dobili, u svakom slučaju poslužit ćemo se tim dalekozorom, pa možda i mi nešto s ove pozicije uspijemo vidjeti, da i objasnimo gledateljima kako nažalost mi odavde ne možemo točno vidjeti koliko su pogodile naše streličarke. Evo čekamo da nam grafika dođe da mi možemo isto malo prokomentirati taj prvi krug. Evo već je sad i drugi krug na redu. Vidjeli smo da je Branka svoju strelicu ispucala. Pa možemo reći da je Ina Schmidt pogodila 9 lijevo. Branka je nažalost pogodila 8 i to je malo lošiji hitac. Od svih finalista čini mi se da je najslabija. Sanja je 9. Na 4. mjestu je Nikolina, ona je strogi centar praktički u križić pogodila. Evo ga na 5. mjestu imamo Melanie, ona je pogodila isto centar. Tihana je isto 8. Da. I kao i francuskinja Tiffany Troale. I Agota je center 10 pogodila. Center 10 kad kažemo to znači strogi centar. Evo sada imamo ovdje Pero i grafiku i ocjene finalnog pogotka broj 2.
Imamo, međutim još nisu sve mete Još nisu iscrtane, sve. očito nam je nešto na vezama puklo. Mislite, ovaj vjetar vidite da ne utječe samo na strelice, nego očito i na ove brojne kablove oko nas. Pa morat ćemo ipak biti malo strpljivi. Ja ću probati dalje preko turbina malo pratiti situaciju, međutim listu nemamo da pratimo i rezultatski poredak. Tako imamo malih tehničkih poteškoća. Nadam se da će se one brzo riješiti pa da ćemo i dalje moći s pozornošću pratiti ovo finale svjetskog prvenstva u samostrelu za žene. Evo, mislim da Branka popravlja situaciju, međutim iz ove pozicije mi je teško ocijeniti da li je to 9 ili 10, slično i kod Ine Schmidt. Nikolina mislim da je 10 pogodila, Sanja 9 gore. Pa evo imamo i kameru, dakle može se i preko kamere, snimka kamere malo pogledati. Sad ćemo čuti. Poštovani gledatelji, evo ispričavamo se zbog malih tehničkih poteškoća, no evo sada smo opet ovdje nazad u Bratini na svjetskom prvenstvu u samostrelu, točnije u Eko parku Kraš u Bratini. Sad upravo je završila druga runda finala, ili je čak ovo bila Pero treća? Mislim da je treća bila, da. Sad ćemo vidjeti, evo sudac upravo čita rezultate. Nama stižu malo sa zakašnjenjem, ali sad ćemo vidjeti. Mislim i dalje naravno Njemica Ina Schmidt u vodstvu. Evo ovdje možemo vidjeti 1743, druga je Branka Pereglin 1726, treća Sanja Komar 1716, ali čini mi se, Pero, da tu nisu mislim svi. Da nije pogodak ocjenjen, imala je 9, koliko mi se čini zadnji pogodak, dakle to bi bilo 1725, no morat ćemo malo pričekati i službeno taj dio. Uglavnom, poredak je isti kao i što je bio nakon prvog i drugog dana, nije se ništa bitno promijenilo. Da, ovdje će biti po meni jedina interesantna borba za poziciju 2 i 3 između Branke i Sanje. Znači za srebro, odnosno broncu, vidjet ćemo ko će osvojiti. Njemica koja je naravno aktualna svjetska prvakinja, isto impresivna karijera, dosta naslova, počevši od juniorske, kadetske, pa sada do seniorske konkurencije. Da, ona već treću godinu puca u seniorskoj konkurenciji. Kao juniorka je praktički zadnjih 4-5 godina u svojoj juniorskoj kategoriji osvajala sva prva mjesta na svim velikim natjecanjima. Vidite, one stoje na liniji, ne smiju se micati. Tako je, sudac sada čita. Da, mi možemo rezultate pratiti ovdje. Ovo je 10. Sanja 10. Sanja Komar. I Nikolina Krivanek također je pogodila 10. 9 rečeno. Melanie Renier. Vjetar pojačava, tako da stvarno nam otežava, ne možemo čuti ni suca. I zvuk nam nosi. Da. Eto, nažalost, ali borimo se sa svim ovim poteškoćama. Devetka je bila od Melanie Renier. Tihana je 10. Tihana Odlešić. Centar isto francuskinja. Tiffany Trale. I 9. Mađarica. Tako je, Mađarica Gota Lenart pogodila je 9. Evo sad, vidimo kako su Branka Pereglin i Sanja Komar potpuno izjednačene. 1735-1735, dok je Njemica Ina Schmidt stvarno u velikoj prednosti. Znači ovo je poredak nakon 4 strijela i još su im 6 je preostalo. Još 6 preostalo, dakle neizvjesnost traje. Borba za srebro. Da, iako se i francuskinja Melanie primakla za jedan krug do Nikoline, dakle
Naravno, ona je bila brončana Sa posljednjeg svjetskoga, da? na posljednjem svjetskom prvenstvu u Francuskoj, znači pred domaćom publikom. Ovdje smo mogli vidjeti grafiku, naravno Branka Pereglin, Sanja Komar. Tu se vodi velika borba za srebro, svjetsko srebro. Branka ga ima od prije 2 godine. Ima i zlato. Ima i zlato, ima da. puno toga. Sanja pred 2 godine nije bila na svjetskom prvenstvu jer je rodila maloga Ivana, tako da ovo je sad njen comeback. Branka je pogodila 9. 10 ipak ispravak. Isto 10, znači ostaju i dalje poravnati. Ostaju Sanja Komar isto 10. Nikolina Krivanek 9. 10 koju je pogodila francuskinja Melanie Renier. Kao i Tihana Odlašić. 9. Druga francuskinja Tiffany Troale. I Mađarica Agota Lenart pogodila je 10. Da. Mađarica je isto jedna starija iskusna natjecateljica, inače doktorica. Tu je spašavala neki dan jednog dečka na ceremonijali otvaranja ili pao u nesvijest. Ali stvarno već dugi niz godina puca i evo je opet u finalu. Svaka čast, eto imamo, ona je liječnica, Branka medicinska sestra, znači za sigurnost se ne moramo brinuti. Ne moramo, da. Ako nas slučajno sunce udari, ima nas tko spasiti. Pa sportaši se znaju snaći jer znaju kako se ponašati u tome, ali eto, ovi sa strane koji dođu su malo neoprezniji. Tako je, stigli smo do polovice, znači evo ovdje vidimo ocjenu 5. hica. Znači imali smo i Branka i Sanja 10. Evo sad je jedna zgodna scena, vidite, strelica iz letini ne vidi se, to je dosta velika brzina. Naravno, one imaju svoj dalekozor na koji prate rezultate i da znaju kako trebaju gađati u sljedećoj rundi. To im je najvažnije u biti zbog korekcije. Dakle, oni kontroliraju vjetar, odnosno zastavice na liniji i onda vrte stalno da li treba u poziciju koju ide. Devet je pogodila Ina Schmidt. 8 Branka u crveno, da. Sanja Komar 9. Kao i Nikolina Krivanek. 8 francuskinja. U plavo je otišlo Tihana Odlašić. Malo slabija serija pero od svih. Pa očito je vjetar promijenio pravac. Dakle, može se vidjeti po zastavicama, one su prije stajale horizontalno lijevo, sad su se opustile i nisu reagirali strelkinje i dobile su desno pogodke. Dakle, vidite, bar pola njih koji nisu vidjeli tu situaciju su pogriješili. Evo ovdje vidimo, zanimljivo, nema ni jedne desetke. Da, nema, ali očito sad vidimo da je Sanja Komar pretekla Branku za jedan krug. Tako je, pogodila je 9, Branka 8. Vidjet ćemo, nadam se, kasnije i ukupan ovaj poredak. Da, inače tu je dvojaka situacija, neki strelci vode pratiti situaciju koji su u tom momentu, pa možda izdržete opterećenje, ali većina strelaca, misle da su i ovi tu na liniji takvi, ne znaju da li su gore, dole, u kojoj su situaciji, pa jednostavno nastoje pucati što bolje mogu u svakom momentu. Čujemo kako vjetar opet pojačava. Podsjetimo još jednom, znači 60 sekundi imaju za ispaliti strelicu. Da, ali sad ste primijetili, one su opalile negdje u 25. sekundi, zadnja od njih je opalila. To je nekakva normalna situacija. U 10, tako je, i to centar. I Branka isto. I Sanja. I Sanja Komar, ovo je bolja serija. Nikolina je 9 pogodila.
A sad je Francuskinja 8. pogodila drugi put osmicu za redom i očito je povećava se razlika između Nikoline i Francuskinje Tako je, Nikolina je Melanie. na 4. Francuskinja Melanie Melanie Renier na na 5. petom. Da. Evo ga još jedna sedmica. Dakle, po vjetrovitom vjetru zaista je vrlo važno da budu budni i prate situaciju i vrše korekciju. To je jedan način. Drugi način može da nišani u vjetar. Međutim, većina njih korigira ovisno o poziciji vjetra. Naravno, moraju paziti da ne dođu u situaciju da izgube ili da ne znaju gdje im je pogodak. Onda to može biti problem. Dakle, moraju točno pratiti koliko i šta vrte. Kad kažem vrte, znači rade korekciju na nišanu. Da. Evo ovdje vidimo i ove mini tablete kojima se znači upisuje rezultat. To je po prvi put. Mi smo napravili jedan program i odlučili smo se za tablete. Tim tabletima, ja u šali kažem tabletićima, dakle pisari koji taj dio posla obavljaju crtaju praktički svaki pogodak svojim prstom i onda to ide kao grafika na internet, odnosno na oglasnu ploču. U svakom slučaju tehnološki napredak. U svakom slučaju je, međutim problem je što je što je vani sunce previše svjetlo i dosta se slabo vide te pogodci. I zna biti nekih moram netočnih. priznati da može biti netočnih, muče se dosta s tim. Probat ćemo to riješiti u nekom daljem. 10 opet Ina Schmidt. Mislim da Peru uopće nije upitno to njeno zlato. Obrana naslova. I Branka je pogodila 10. Ovdje vidimo naravno Branku u kadru. Sanja je pogodila 9. Ovaj čas su izjednačene. Znači neizvjesno do same završnice. Osmica Francuskinje. Treća za redom već. Melanie Renier očito ne može pronaći onu pravu formu s početka. Kao i njena kolegica Tiffany Troale. Ja. Isto je bila to sedmica, čini mi se. Evo ovdje možemo lijepo vidjeti. To suci crtaju dakle, pozicije strelica, to je na neki način imaju kontrolu kad ovi pisari u tablete unose, onda oni malo to provjeravaju da li je sve u redu nacrtano. Naši strelci još mogu ono što sam i prije negdje rekao, kad imaju trening, onda imaju trening bez obzira da li pada kiša ili je vjetar ili nije, dakle moraju isprobati sve uvjete, jer na natjecanju nikad ne znate šta će vam biti. Naravno, pa baš je i gospodin Branko Pereglin pričao da su znali stvarno pucati pod svakakim uvjetima i kad je vani 12 stupnjeva, kad pada kiša, to ih, eto, niko ih ne pita, nego moraju se boriti sa svim uvjetima. Evo opet vjetar pojačava, da, sad ćemo vidjeti. Vidjet ćemo ovu seriju. Vidjet ćemo i će biti koji centar, jel? Da. Inače, u finalu su mete razmaknute jedna od drugu 2 metra, u normalnom meču su 1,5 m malo bliže. I zna se nekad desiti u nekoj dekoncentraciji da strelac opali u susjednu metu, naravno to je promašaj. Da. Vjerujem da se ovdje to neće dogoditi. Evo, ipak će biti, vidim, jedan centar, trojka, znači Sanja Komara. Međutim, Branka je lošije opalila, vidjet ćemo što će sudac ocijeniti. Da. Osmica, 9. 8 ili 9, da. Tu je negdje, vidjet ćemo ovako malo kut snimanje, malo drugčiji. Da. Ina tako je, dalje. 10. Da. 8 Branka. Da. Sanja Komar 10, sad je opet, sad je čini mi se u prednosti nad Brankom. Da, mislim da je negdje 2 kruga u prednosti, da. Tihana Odlešić 9 je pogodila. Kao i francuskinja Tiffany Troale. Kao i Mađarica Agota Dakle, kako smo Lenac. rekli, evo, mislim da je bio samo jedan centar, ako sam dobro zapamtio. Očito je vjetar učinio svoje i ovaj put. Međutim, definitivno u ovom momentu Sanja Komar je na drugom mjestu sa 2 kruga prednosti ispred Branke.
Evo ovdje vidimo. Neku Tako je, bile su 2 desetke Ina Schmidt i Sanja Sanja Komar, da. Bilo bi lijepo sada vidjeti onaj ukupni poredak. Ako možemo to dobiti od grafike, bilo bi lijepo. 3, 2, 1, start. Ali evo, sve je spremno. Evo, Pero, ovo je posljednji hitac bio. Score targets. Pa mislim da sad moramo samo pratiti situaciju broj 2 i broj 3, meta broj 2 i broj 3. Između srebra i bronce, znači Ina Schmidt, Njemica, u svakom slučaju. Target 1, center 10. Evo ga, desetka. Potvrdila je, ništa se neočekivano nije dogodilo. Vidimo, da, slavi tamo. Target 2, 9. Branka Pereglin 9. Target 3, 10. Sanja Komar 10, čini mi se, Pero, da je to srebro za Sanju Komar, no pričekat ćemo još Pričekat malo. ćemo još službeno da se potvrdi. Nikolina je 9. Target 5, 8. I Nikolina je sigurno osvojila 4. mjesto, Francuskinja je dosta loše odgađala završni dio. Znači Nikolina je ponovila svoj rezultat sa svjetskog prvenstva u Francuskoj 2010. godine. I mislim da su sve ove cure do kraja do 8. mjesta zadržale svoje pozicije, međutim zaista ćemo morati pričekati i završnu grafiku, odnosno objavu rezultata. Vidimo. Da. Target 8, 8. Thank you. Vidimo da i Giovanni Crnogorac sa zanimanjem prati finale. Mislim da je on prvi put sa samostrelcima sada. Slični smo sport, ali tako je. Trap je malo popularniji i možda interesantniji, jer je lijepo vidjeti one leteće mete kad se rasprsnu. Tako je, ali sigurno će ih sa zanimanjem pratiti muško finale koje će biti neizvjesnije od ovog ženskog. Evo vidimo, tako je, ovdje nam naravno Branki nije upisan. Čini mi se da imamo malo ovdje nekih problema sa ovom grafikom, jer po ovome naravno Sanja Komar bi trebala biti srebrna, a Branka Pereglin brončana, ali Branki ne vjerujem da je upisan ovaj posljednji hitac. Vidjet ćemo sada. Ina Schmidt u svakom slučaju zlatna Njemica, znači obranila je naslov sa svjetskog prvenstva u Francuskoj 2010. Odlična je bila i prvoga i drugog dana i sada, Pero, u finalu, stvarno sve čestitke. Jaka je, dobra je, stvarno dobro gađa i ona je mentalno jaka, znači radi u jednoj klinici kao profesor i tako, stvarno je dobra. Ovako malo djeluje nezgrapno, ali vozi i bicikl i radi i kondicionalno je jako spremna. Evo ovdje vidimo, ali opet nešto neštima. Ali možemo pratiti po rezultatima. Dakle, Sanja Komar je u svakom slučaju onda srebrna, a Branka Pereglin brončana. Evo ovdje jedino ne znam zašto nam nisu to posložili dečki malo, da, ali dobro je. Evo, situacija se pozna. Inače, strelci stoje na liniji i čekaju da sudac potvrdi da nema slučajno istih rezultata, da inače u slučaju istog rezultata bilo bi raspucavanje. Dakle, u ovom momentu oni još čekaju odluku sudaca da potvrde da je donesena odluka, dakle da nema raspucavanja. Evo ovdje malo prije smo mogli vidjeti Sanju Komar u kadru. Još svi čekaju, znači, za završni sud. Nova pravila, evo, sudac je zahvalio natjecateljkama, znači sve je odlučeno. Inače, u novim pravilima najvjerojatnije će se odmah vidjeti ko je šta, dakle možda duelni mečevi budu isto tako, će se od nule najvjerojatnije. Evo, na ovaj način je u biti sve odlučeno, gotovo. Evo vidimo čestitke Sanje i Branke. Mi volimo reći ovako, kada između nas se nešto događa, ostaje sve u familiji, tako da su svi zadovoljni ipak. Tako je. Svaka čast, a evo mislim da je to Sanji najljepši poklon, nije bila ovo u Francuskoj, znači spomenuli ste da je rodila, evo sada najljepši poklon sinu, pa je, srebrna medalja. Da, moram reći da je ove godine Sanja inače i dvostruka prvakinja Hrvatske i u disciplini na 18 metara u dvorani i sada na otvorenom meču imali smo prije mjesec dana u Malinskoj, tako da ona u biti u formi potvrdila svoju formu, bila je stvarno dobra. Ovdje vidimo i trenera naše
reprezentacije. Ovdje je i Giovanni došao je čestitati, naravno Branki Pereglin, ona usput i njemu odmah čestita. Istovremeno, naravno. Naravno i Sanji Komar na osvojenom srebru na svjetskom prvenstvu. Znači da ponovimo još jednom, Njemica Ina Schmidt obranila je naslov, opet je svjetska prvakinja, Branka Pereglin, Sanja Komar je osvojila srebro, dok je Branka Pereglin za razliku od Francuske gdje je bila srebrna prije 2 godine, sada brončana, ali ima u kolekciji sve medalje, tako da... Tako, i Nikolina je ostala na 4. mjestu. Evo sada lijepi. Nikolina Krivanek 4. Melanie Renier 5. Tihana Odlešić 6. Evo ovdje je jedino bio zamjena ovih mjesta. Mađarica, to jest krivo je ovdje napisano u grafici, nije Mađarica, je 8. po rezultatima. Ne, tako je. 7. a 8. Mađarica. Dobar je plasman. Ali su kriva mjesta jedino. Da, kriva mjesta, da. Očito je Tiffany dosta loše završetak negdje meča imala, odgađala. Tako je. Da, ovdje možemo vidjeti, znači Mađarica imala 1746, a Francuskinja Tiffany Troale na kraju 8. mjesto u finalu. Moram naglasiti da po prvi put uopće u povijesti je grafika pripremljena i radi se elektronska obrada rezultata na ovaj način, pa se evo ispričavam još jednom, i vi ste se ispričali, pa i ja moram se ispriku uputiti zbog evo malih pogrešaka. Vjerujem da će u sljedećem finalu to se ispraviti. I ja se isto nadam, a meni...